Novaca nemamo da popravljamo baš stvari. Nisu navikli plaćati karte, a novac je potreban. Tužno, jad i bijeda, moramo biti u mraku. Mladi trebaju više volontirati. Ja samo želim tematske večeri. Ali do duše, neki ne znaju kome se trebaju javiti. Ja bih samo rekao da je program jako dobar i da se nadamo da će ga se što više uspjeti provesti. Mladi u centru. Dragi slušatelji, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Mladi u centru. Današnja tema je umjetnost i kultura, novi projekt udruge Carpe Diem, a o njemu ćemo razgovarati sa Lucijom Prstec-Molčec, voditeljicom projekta. Pa prije svega, Lucija, dobar ti dan i dobrodošla. Dobar dan, hvala na pozivu. Tako je, znači, to je projekt Spoj se u umjetnost, priključi se u kulturu. Projekt je, znači, sufinanciran od strane, znači, iz državnog proračuna Republike Hrvatske u postotku, znači, od 15% i iz Europskog socijalnog fonda 85% i vrijednost cijelog projekta je 492.660 kuna. Eto. Što se točno radi u projektu? Pa projekt je znači zamišljen tako da ćemo imati jako puno interesantnih online radionica. Sve će biti, znači, online u virtualnom svijetu, u real time-u. Imat ćemo razne radionice koje su u biti zamišljene za djecu i mlade u uzrastu do 25 godina. I projekt, znači, traje godinu dana, tako da evo imat ćemo puno posla i jako lijepih i interesantnih stvari u sklopu projekta koje ćemo raditi. Imate li partnere na projektu? Imamo partnere na projektu, znači Gradska knjižnica Karlovac su nam jedni partneri, oni će isto u sklopu projekta imati svoje neke radionice koje će raditi i Kino klub Karlovac isto tako nam je partner, oni će isto sa svoje strane isto raditi neke radionice i aktivnosti. Projekt je prijavljen na natječaj, znači na javni poziv Kultura i umjetnost online. Rekli si već da se znači su sve aktivnosti online, znači u tom virtualnom svijetu. Pa evo, nakon ovih godinu i pol dana, šta ti misliš, da li nam je dosta tih online stvari ili su još uvijek potrebne i kako će u stvari ciljana skupina reagirati na to? Pa s jedne strane mislim da nam je već svima malo dosta tog online i svi su nekak željni zapravo nekog kontakta i da to bude da nije online nego da se može jedni nasuprot drugih, da mogu sjediti, sudjelovati, vidjeti se lice u lice. S druge strane mi se čini nekako da su pa gotovo djeca vrlo sada već lako se prebacili na to i prihvatili taj neki online svijet u kojem žive, što ima svoje pluseve i minuse naravno, ali mi se nekako čini da oni puno lakše s tim izlaze na kraj nego mi odrasli. Tako da mislim da neće biti prepreka to ovom projektu što je online. Neke stvari bi bilo super da mogu biti u nekom starom normalnom, ali mislim da ne bi trebalo predstavljati problem da to bude i online. Djeci će vjerojatno biti zanimljivo, mislim, oni su se praktički rodili sa... Pa ja sam sigurna da oni su već sa mobitelima se rodili, laptopima, tabletima, njima je to sve nekako najnormalnije danas. Mislim, sjede na kavi i tipkaju si poruke, a ne razgovaraju, tako da vjerujem da će mi ovo biti nekako vrlo prihvatljivo i interesantno. Pretpostavljam da projekt će se provoditi, budući da je online, znači na nivou cijele Hrvatske, znači mogu se prijavljivati svih koji žele, neovisno o mjestu stanovanja. Tako je, to je ono što je jedna jako lijepa stvar u ovom projektu, što zapravo nismo ograničeni samo na jednu županiju ili primjerice samo da je Karlovačka županija, već je projekt, znači, pokriva cijelu državu i djeca i mladi iz cijele države se mogu prijaviti. To je isto ono što je lijepo kod online radionica, što
zapravo je na taj način omogućeno da djeci recimo s nekog otoka koji možda nema priliku sudjelovati u takvim stvarima ili nemaju takve neke aktivnosti, ipak im je preko online platforme omogućeno da sudjeluju u nečemu što možda do sad nisu mogli. Tako da i velim, evo, cijela Hrvatska zapravo je pokrivena s ovim projektom, tako da mislim da je to isto jedan jako bitan faktor u cijeloj priči. Kad je započeo projekt? Projekt je evo baš započeo nedavno, zapravo smo 15.7. Potpisali ugovor i traje znači do 14.7.2022. godine, znači godinu dana. I koji su sad prvi koraci? Pa prvi koraci su... Prvi koraci su u biti, sad prvo krećemo, daljnjih mjesec dana smo si uzeli za planiranje i dogovaranje da vidimo uopće kako bi se dogovorili, koji raspored bi napravili za sve radionice, s obzirom da ih ima dosta i bit će ih jako puno, pa čisto da to što bolje postavimo i isplaniramo. Tako da nam je to neki prvi korak, naravno otvaranje društvenih mreža, da se PR-ovski prvo izreklamiramo i da upoznamo uopće ciljnu skupinu, odnosno građane sa projektom šta radimo. I onda bi u 9. mjesecu, zapravo to nam je neki plan, bi krenuli sa radionicama i aktivnostima. I vjerujem da negdje u biti do kraja 6. mjeseca negdje sljedeće godine, znači da onda bi se to rasporedilo da možemo sve radionice održati i da te aktivnosti znači cijelu školsku godinu u biti traju. Kako će se moći zainteresirani prijavljivati? Znači, da li će, na koji način će se raditi promocija i u stvari gdje će se moći naći pozivi za sudjelovanje? Najviše ćemo biti znači orijentirani na Facebook, Instagram, znači društvene mreže. Partneri isto će i na svojim stranicama objavljivati aktivnosti koje će biti, tako da će putem društvenih mreža biti svi upoznati. Neka ideja isto o čem se razmišlja, sad smo i razgovarali, isto i škole upoznati sa projektima pa da možda i oni učenike upoznaju sa aktivnostima i programima koje imamo, pa isto zainteresirani će moći na taj način saznati kad će koja aktivnost biti. Tako da je to neki okvirni plan za sada za prijavljivanje i apsolutno ćemo biti otvoreni da svako ko je zainteresiran se javi, pošalje svoju prijavu i da na taj način znači sudjeluje u emisiji, odnosno na radionici i aktivnosti. Budemo malo kasnije o aktivnostima. Reci mi, evo, po tvom mišljenju, koliko je bitan takav neki jedan projekt? Koliko znam, ta kultura i umjetnost su nekako stalno, neću reći na marginama, ali skoro na marginama, pogotovo u obrazovnom sustavu. Pa evo, da li je to bila u stvari ideja da se prijavi takav jedan projekt i koliko, evo, po tvom mišljenju, koliko smatraš da će on pridonijeti nekakvoj razvoju kreativnosti i općenito upoznavanja sa kulturom? Pa mislim da je ovakav jedan projekt ili bilo koji projekt ove vrste izuzetno bitan, jer kultura je stavljena stalno negdje sa strane, a zapravo je temelj svakog društva. Ili malo onak, kak bi rekla, nekako mi se čini da su naši temelji malo po pitanju toga ovdje kod nas poljuljani, tako da mi je izuzetno drago da ovak jedan projekt postoji, jer je u biti to nešto što će širiti horizonte djeci, upoznat će ih sa nekim novim stvarima, sigurno će i njih dovesti do toga da ne sam djecu nego i mlade da prepitu neke stvari, da šire svoje horizonte i da se upoznaju sa nekim stvarima koje su im sigurno do sada bile ili potpuno nepoznate ili su samo donekle s nekim stvarima bili upoznati, a sad će ipak moći nešto više od toga dobiti. Tako da mislim da je ovo nešto jako važno i jako mi je drago da se ovakvi projekti rade. Mislim da bi ih trebalo
trebalo biti više u svakom slučaju, jer je to nešto što isto tako je ulaganje u neko obrazovanje, a toga nikad previše. Tako da mislim da je u svakom slučaju dobro da se ovak nešto radi i velim. Voljela bi da ima još više takvih stvari. I ja bi voljela. Nadamo se da će biti. Pa je. Idemo na kratku pauzu pa nastavljamo sa razgovorom. Može. Mladi u centru. Mladi u centru. Dragi slušatelji, evo nas natrag, slušate emisiju Mladi u centru. Danas govorimo o projektu koji je vezan za umjetnost i kulturu online. S nama je Lucija Prstec-Smolčec, voditeljica projekta iz udruge Carpe Diem. Evo, u prvom dijelu smo čuli malo o samom projektu i kako je nastao i zašto. Pa evo, sada bi mogli malo konkretnije da u stvari slušatelji vide šta će se, odnosno čuju šta će se tu stvari događati. Znači, kroz nekakvih 10 mjeseci otprilike, znači provešće se niz radionica. Pa evo, kakve su aktivnosti, kako su smišljene, tko ih vodi i šta u stvari će polaznici moći naučiti? Da, znači kao što smo već bili rekli, bit će online radionice, sve je online i u real time-u. Radionice su biti, imamo radionicu 3D umjetnost. Što je to? To je znači radionica sa 3D olovkama i 3D printerom, gdje će u biti polaznici radionice se upoznati sa 3D printerom i sa 3D olovkama koje, moram priznati, meni su nešto potpuno novo. Nisam bila do sad upoznata sa 3D olovkama, tako da mi je to isto jedno interesantno otkriće. To su u stvari, prosto što te prekidam, to su u stvari će biti nekakve skulpturice. Tako je. Cilj je napraviti znači sa 3D printerom radove, skulpturice ili neki možda mali predmet. I sa 3D olovkama isto se može reljefi raditi, svašta nešto, isto neke skulpturice. Tako da je to ideja sa znači 3D umjetnosti kao radionicom. Zatim ćemo imati lutkarske online radionice koje, moram priznati, se posebno veselim. Jako mi je drago da su u projektu, jer u biti će se kroz njih približiti polaznicima lutkarsko kazalište koje je nekak, evo, meni se barem čini kod nas malo negdje zapostavljeno, tako i malo je to jedna, kako bi se reklo, izumrla umjetnost, tako da mi je drago da ćemo i to imati. Dobro, u Karlovačkom kazalištu dosta se radi, u Zorin domu, dosta se radi na lutkarskim predstavama, pa evo, pohvalno. Je, u svakom slučaju, mislim, ima još par kazališta u Hrvatskoj, ali kada gledamo onako na razini države, nekak mislim da se manje to u zadnjih par godina nego što je prije bilo, tako da velim, drago mi je da se vraća. Zatim imamo multimediju, gdje će se zapravo raditi radionice o korištenju tehnike snimanja, montaže, obrade fotografija i sve što znači u tom spektru ulazi unutar toga. Zatim imamo virtualne šetnje, gdje će se zapravo voditi analize likovnih dijela u hrvatskoj umjetnosti. Što mislim da je isto nešto što, mislim, kad smo već razgovarali o tome koliko je interesantno online, koliko ne, ovo je nešto što zbilja nam je već, svi smo odrasli na nekim dokumentarcima, tako da vjerujem da će ovo isto tako biti interesantno i nadam se da će nekome možda sutra, preksutra biti nešto čeg će se ono moći sjećati, isto kako se mi nekih dokumentaraca sjećamo, tako da i ovo isto. Ili se zainteresirati za ovo isto umjetnosti. Da, apsolutno. Tako da se približi nešto što možda neko o nečem nije znao, nauči nešto novo, a što, mislim, možda se baš neko zaljubi u povijest umjetnosti pa sutra postane student. Tako da, evo, imat ćemo to, zatim ćemo imati online kreativne radionice. Što je to? Znači, to je u biti provedba kreativnih radionica koja ima naglasak, znači, na reciklirane materijale. S obzirom da sada smo svi nekako se okrenuli tom eko
trenutku, iako smo postali, barem pokušavamo biti osviješteni sa time koliko je bitno i reciklirati i ekološki biti osviješten, i već godinama možemo vidjeti da umjetnici svuda po svijetu u biti reciklirani materijal uvode u svoju umjetnost. Imat ćemo i mi, znači, radionice u sklopu kojih će se od recikliranog materijala koju nalazimo u svojoj kući će se raditi, znači, radovi. Znači, imat ćemo to, imat ćemo online čitalački klub, da se malo potakne mlade i djecu da opet počnu čitati, što isto mislim da je izuzetno važno, jer mi se nekako čini da malo smo svi nekako, stalno smo na mobitelima, kompjuterima, pa malo smo zaboravili na knjige, pa evo imamo sada ovu radionicu čiji je cilj u biti približiti djeci i mladima čitanje, da se zaljube u čitanje, da počnu opet čitati, i to ćemo imati, ali imat ćemo u sklopu toga isto tako i radionicu online književne večeri, gdje ćemo u biti 4 puta će biti organiziran susret sa hrvatskim književnicima, gdje će oni pričati o nekim svojim dijelima. Pretpostavljam da će se moći diskusirati o tome, razgovarati. Da pa će, i evo iskoristila bi odmah ovim putem da pozovem sve koji će se prijaviti na tu radionicu da ne budu sramežljivi, nego da pače da komuniciraju. To je isto jako je sa online radionicama je izuzetno zapravo bitno da se sudjeluje maksimalno koliko se može. Jer uopće nije, mislim, ako se sudjeluje na nekoj radionici, edukaciji, nebitno. Ako je neko na ekranu ko samo priča, nikakva povratna informacija ne dolazi, malo nekako koncept svega toga pada u vodu. A ovako kada ljudi ipak sudjeluju, znatiželjni su, ispituju, razgovaraju, onda su te online i radionice, edukacije puno interesantnije. A i voditeljima je uvijek interesantnije kada dobivaju neku povratnu informaciju i reakciju od druge strane. Tako da bi ovim putem pozvala da se sudjeluje na tome. I imat ćemo, znači, online kvizaška natjecanja na temu književnosti. Imat ćemo 5 kvizova. Plan nam je to da bude jednomjesečno, da se organizira tih 5 kvizova. I mislim da, zaboravila sam još jednu online debate sa umjetnicima, gdje će se zapravo poticati opet diskusija vezana za teme koje su, znači, vezane uz umjetnost, i da se približi, znači, umjetnost djeci i mladima. Eto, mislim da sam sada sve navela, da nisam ništa propustila i preskočila. Tako da... Ja nekako iz ovog iščitavam da se vidi ko će šta vodi, dakle ovaj dio književnosti je vjerovatno nam je, odnosno provodit će Gradska knjižnica Ivan Goran Kovačić, Multimedija kino klub, znači to je ovo što sam rekla, znači partneri će sudjelovati, oni će imati znači radionice i aktivnosti koje će oni provoditi, znači ovo sve vezano sa čitanjem, debate vezano na književnost, to će sve Gradska knjižnica. Multimediju nam je, znači, kino klub. Zatim ćemo, što se tiče kreativnih radionica, imat ćemo, znači, ljude koji su biti iz tog svijeta kojima je to domaće područje, oni će preuzeti, odnosno vanjski suradnici će preuzeti vođenje tih radionica, tako da i mislim da smo uspjeli jednu jako kvalitetnu ekipu sakupiti za provođenje tih radionica i aktivnosti. Vjerujem, evo, nadam se, mislim, dosta je važno nije biti, kako bi rekla, stručan u svom području, ali isto tako jako važno znati prenijeti to znanje. Je. Što ne može svatko. Da, ne može, i mislim,
Ima ljudi koji jesu stručni, ali nažalost kada dođe do toga da se ta stručnost prenese dalje negdje, nažalost zapne, ali evo mi smo nekako po mom nekom mišljenju uspjeli sakupiti ekipu koja već godinama radi jako uspješno i u prenošenju svog znanja, tako da vjerujem da ovaj put neće biti iznimka, nego će jednako kvalitetno prenijeti svoje znanje i djeci, mladima dalje kao što su i do sada, što je izuzetno potrebno. Da li su radionice, znači, da li je neka određena radionica namijenjena samo za djecu ili će se raditi, znači da se može, mislim, različite pristupi prema nekoj djeci u radu, metodologiji i svemu i prema mladima, znači da li su sve namijenjene za obje ciljane skupine, mislim, to je jedna, ali opet pričamo o godinama, ili će se biti, znači, znači jedna je, ne znam, tipa kreativna je za djecu, a kazališna je za mlade, odnosno lutkarska. Da. Pa po projektu je znači pisano da su sve radionice i za djecu i za mlade, znači do 25 godina, s time da naravno kao što si rekla nije isto raditi sa i uopće osmišljavati radionicu i aktivnost za dijete od 10 godina i za studenta povijesti umjetnosti od 23. Naravno da je razlika. Voditelji radionica će u biti po svom konceptu šta je za koga kak zamišljeno, po tome ćemo ravnati pozive da se ne bi desilo da nekome od 20 ne znam koliko godina dođe na radionicu pa možda mu neće biti interesantno ili će biti prilagođeno djeci od 10 godina, ali u biti velim namijenjeno je za sve i za djecu i za mlade i ciljamo na to da zapravo što više ciljnih skupina ide unutar mladih i djece da pokrijemo tako da niko ne ostane zakinut. Vjerujem da neće. Evo, Lucija, na kraju smo emisije, pa evo za kraj možda evo da sumiramo to, da pozovemo sve zainteresirane. Pa da, evo ja bi za kraj znači pozvala bi sve zainteresirane, mi ćemo sad otvoriti Facebook stranicu, logo nam je već napravljen, tako da pozivam sve da se priključe i spoje i u kulturu i u umjetnost, da sudjeluju na radionicama i na aktivnostima koje smo pripremili. Ja se evo izuzetno se veselim i baš mi je čast da me pripalo ovaj projekt, da ga mogu voditi, jer mi je prvi projekt koji budem vodila, tako da se jako baš veselim. Jako je lijepo napisan, tako da evo iskoristila bi priliku da pozovem sve zainteresirane da se jave i da sudjeluju. I hvala na pozivu još jednom. Još ćemo se mi družiti kada krene provedba, da vidimo kako ide. Jel? Ništa, evo, puno sreće, projekt je tek na početku, želim zaista puno uspjeha i puno korisnika zadovoljnih. Hvala. Dragi slušatelji, bila ovo još jedna emisija Mladi u centru. Mladi u centru i Trend Radio. Ova emisija je sufinancirana od strane Fonda za poticanje pluralizma i raznovrsnosti elektroničkih medija.